U nas, a i ne samo u nas, ljudi brkaju religiju, običaje i vjeru. Običaji mogu biti narodni običaj, to je folklor. I oni nemaju veze sa religijom, oni imaju veze sa plemenom, narodom. Religija je, barem što se monoteizma tiče, set pravila i zakona, naročito zakona, dakle od 10 zapovjedi, zlatno pravila, a ne znam, šerijat. Religija je, dakle, ta neka institucija koja ima svoje zakone i svoja pravila. Neki doživljavaju religiju kao običaj, kao narodne običaje, a negdje se i narodni običaj pomiješali sa monoteizmom, tako da imamo folk kršćanstvo, folk islam. Međutim, vjera, faith ili fede, je nešto treće. Vjera je uvijek definisana time što se vjeruje u dobro. Vjera je vjerovanje u dobro. U dobro. Da će biti dobro. Da što radiš, da će biti dobro. Da sve što se dešava će biti dobro. Da će izdobriti. To je vjera. Jer ako ne vjeruješ da će biti dobro, onda vjeruješ da će biti loše, da će se nešto... To je onda slutnja. Znaš, to je slutnja i to je neka vrsta praznovjerja i sujevjerja, nekog straha. Vjera je u dobro. Ako ne vjeruješ u Boga, a vjeruješ u dobro, eto onda ti vjeruješ da će biti dobro. To je vjera. A pošto je u monoteizmu Bog definisan kao dobri Bog, znači ti ako vjeruješ u njega, vjeruješ da će on upraviti tako da bude dobro. U svakom slučaju ti vjeruješ u dobro. Ne vjeruješ u zlo. E to je vjera. Ovo ostalo su običaji ili propisi, znači zakoni, pisani i nepisani. Ali to može se pridržavati ili ne pridržavati. Ne moraš ti vjerovati da to ičemu vodi. Ali ako vjeruješ, onda obavezno vjeruješ da time što se pridržavaš, da je to, da će to nešto uroditi nečim dobrim. Znači vjeruješ u dobro. Imati vjere ne znači nadati se dobro, nego vjerovati, čvrsto vjerovati da će biti dobro. Nadati se je nadati. Nada je nada, ali vjera je vjera. Znači ti vjeruješ da će biti dobro. I to je vjera. Imaj vjeri, nemoj se, razumiješ, obeshrabrit. I to, nemoj se prepast, nemoj slutit, nemoj klon. Tako da, kad razmisliš, kod nas vrlo malo ljudi vjeruje u dobro. I da će biti dobro. Vrlo malo ljudi vjeruje. Znači, vrlo malo ljudi su kod nas zapravo vjernici. Više su nevjernici u dobro. Ili lako vjernici. I jako puno ljudi ne vjeruje u dobro, nego vjeruje u religiju. Ili vjeruje u običaje.